S kolegama iz stranke i mnoštvom građana iz cijele Hrvatske od prvog dana boravi i pomaže u potresom pogođenoj Banovini. Saborski zastupnik Mosta Nikola Grmoja. Pa ovo je jedna katastrofa, dakle ne možeš se načuditi koliko je kuća razrušeno, u kakvom su strahu ljudi, nažalost ti potresi dalje ne prestaju i ono o čemu Hrvatska treba razmišljati kako što prije obnoviti ovo područje. Ovo nije Zagreb, ovdje obnova ne može trajati godinama jer Zagreb pruža prilike za život. Ljudi će bez obzira kad se njihove kuće, stanovi obnovili ostati živjeti u Zagrebu. Ovo područje će nažalost napustiti, a pokazalo se u Domovinskom ratu koliko nam je strateški važna Banovina, koliko je važno da ljudi tu ostanu živjeti i zato moramo što prije krenuti s obnovom i što prije je završiti. Vrijeme je da budemo tu uz naš narod, da dijelimo s njima ovu sudbinu i da im pokažemo da smo uz njih, a bit će vremena da se traži odgovornost onih koji možda u ovim trenucima nisu postupali na pravi način, navodi Grmoja. I mislim da ovo nije vrijeme da se sukobljavaju oni koji će se u svibnju mjesecu sukobiti na lokalnim izborima. Ovo je vrijeme da svi budemo skupa, da postoji jasna linija zapovijedanja, da znamo tko je odgovoran i da budemo zajedno. To je jedini način kako što prije sanirati ove posljedice i ljudima pokazati da su vlasti i lokalne i županijske i državne, evo mi kao oporba, da smo im tu na raspolaganju. Od Slavonije do krajnjeg juga, svi mostovci, ali nismo jedini, tu su i druge političke opcije, ali tu su prvenstveno mali hrvatski ljudi koji su pokazali veliko srce, ali i naši navijači. Što god neki rekli, ja sam oduševljen i njihovim pristupom i svim što su napravili, zaključio je Grmoja.